Centralna zgrada Osječkog IT parka i kompletna infrastrukturna obnova tvrđe. Dva velika, više milijunska projekta kojima je zajedničko jedno. Oba su financirana kroz ITU mehanizam i europska sredstva namijenjena urbanim aglomeracijama. U prethodnom razdoblju 2014-2020 osim grada Osijeka urbanu aglomeraciju činilo još 18 lokalnih jedinica. Na raspolaganju nam je bilo 40 milijuna eura. U ovom trenutku 30 projekata je iz tog financijskog razdoblja i ugovoreno i nekakvih preko 60 milijuna eura je njihova ukupna vrijednost. A sada je započelo novo programsko razdoblje koje bi Osijeku i okolici trebalo donijeti još više mogućnosti. Radi se o 680 milijuna eura na razini cijele Republike Hrvatske. Grad Osijek je ponovno prepoznat naravno kao jedno od središta urbanih aglomeracija, dakle jedan od 22 grada koji će na raspolaganju u sljedećem programskom razdoblju primjerice grad Osijek imati 55 milijuna eura. 15 milijuna eura više, a aglomeracija manja nego u prošlom programskom razdoblju, što automatski znači više novca i više projekata za svaku od jedinica lokalne samouprave. Biće nas 10 uz grad Osijek, to je općina Antunovac, Bilje, Bizovac, zatim općina Čepin, Ernestinovo, Erdut, te Petrijevci, Vuka i Vladislavci. Zajedno smo u ovom trenutku u izradi nacrta strategije, nacrta akcijskog plana, dakle pokušavamo izdefinirati projekte koji na razini urbane aglomeracije su i integrativni, ali naravno i poboljšavaju kvalitetu života svih žitelja ove urbane aglomeracije. Lista potencijalnih projekata već je pripremljena, a njihova ukupna vrijednost premašuje 110 milijuna eura. Kako ITU osigurava 55 milijuna, za neke projekte morat će se pronaći drugi izvori financiranja. Vjerujemo da ćemo kroz prioritizacije i putem koordinacijskog vijeća u kojem je predstavnik u stvari svaki načelnik svake općine, na čelu je gradonačelnik grada Osijeka, da ćemo kroz razgovore i konačnu strategiju, čije donošenje negdje očekujemo u trećem kvartalu ove godine, u stvari izdefinirati projekte koji će se onda realizirati do kraja 2027. godine. Prioritetni projekti grada Osijeka također su već poznati. Prvenstveno uređenje naše tržnice u središtu grada, to je jedan od projekata koji će sigurno biti na vrhu naše liste prioriteta, zatim uređenje gradskog vrta, također jedan od projekata o kojem sad intenzivno razmišljamo. Naravno, nastavit će se i oni projekti koji su i do sada činili dio urbane mobilnosti, primjerice biciklističke staze. Krmpotić pritom ponavlja kako se neće samo tako odustati od projekata koji se ne nađu na konačnoj listi urbane aglomeracije, već će se morati potražiti drugi izvor financiranja. Jedan od projekata kojeg Osječka gradska uprava namjerava realizirati na ovaj ili onaj način je i druga faza uređenja Osječke Kopakabane.